To nije moj otac, samo moj odraz. Ne. Pogledaj bolje. Vidiš, on živi u tebi. Simba. Oče? Simba, zaboravio si me. Ne, pa kako bi? Zaboravio si tko si ti. A time i mene. Zaviri u sebe, Simba. Vrijediš puno više no što misliš. Zauzmi svoje mjesto u krugu života. Kako se vratiti? Ja više nisam one stari. Upamti, tko si ti? Ti si moj sin i pravi kralj. Zapamti, tko si ti? Ne! Molim te, ne odlazi! Oče! Ne odlazi. Što to bi? Vrijeme, ba. Vrlo neobično, zar ne? Da. Kao da vjetar mijenja smjer. Promjena godi. Da, ali nije lako. Znam što mi je činiti, ali povratak znači susret s prošlošću. Bježim od toga već tako dugo. Ej, čemu sad to? Nije važno, u prošlosti je. Da, ali me boli. O, da, prošlost boli. Od prošlosti možeš ili bježati, ili učiti od nje. Ha? Vidiš? No, što ti činiti? Prvo, uzet ću ti štap. Ne, nemoj štap! Hej, kud si krenuo? Vraćam se! To, odi!